Ovo je vizija jednoga prošlog, nestalog svijeta, koji je možda plod mašte, a možda i trag jednoga života koji je postojao i tajanstveno nestao u vrtlogu vremena. Priču o divovima počet ćemo u prapovijesti jednog od naših najljepših i najsunčanijih otoka. U susretu mora i sunca rodio se otok i sva njegova ljepota nije ostavila ravnodušna ni prvog Hvaranina, neolitskog čovjeka. Naš predak otkrio je špilju tajanstvene ljepote i odlučio se tu nastaniti. Nekad je ovaj njegov dom duha i tijela, Grabčeva špilja, bio širom otvoren suncu i mjesecu. Ali nenadana nevolja, kataklizma, suzila je put svjetlu i vjetru. Zapalio je ognjište potaknut ljepotom južnoga neba i opstao izložen najrazličitijim vjetrovima i strujama života. Pred ovom božanskom ljepotom prirode poklonili su se naši preci, a i nama, njihovim potomcima, danas zastaje dah. Zasigurno su ovi ukrasi, okamenjene ljepote, bili inspiracija i našemu neolitskom čovjeku. Čini se da se posvuda naziru zapisi njegovih molitvi, želja i nadanja, nasljeđe za budućnost. Znanstvenici koji su istraživali prapovijest Hvara tvrde da najstariji dokazi ljudskog življenja na otoku datiraju iz 4. tisućljeća prije Krista. U to doba su nastajale obojene, polirane keramičke posude. Ta je keramika bila ukrašena s nekoliko boja prirodnog podrijetla, a najčešće su to bile crvena, žuta i crna. Bijela i žuta simboliziraju smrt, dok je crvena život, nešto sveto i konačno. Prisutnost takvih posuda potvrđuje da naš predak plovi i ima veze sa srodnim kulturama u udaljenim krajevima tadašnjega svijeta.
S ulomka jedne vaze potječe i prikaz lađe, prvi u Europi. Naš predak živio je uz more i od mora. O tome svjedoče velike količine školjaka koje je jeo sirove i kuhane. Priljepke koji su bili veliki i do 4 cm, a takvi su danas rijetki, kamenice i mnoge druge. Sposobnost gradnje i korištenja brodova potvrđuje da se u to doba plovilo da bi se upoznao svijet i naravno da bi preživjeli, ribarilo se. Ribolov na pučini ujedno je i povod za tvrdnju da je Neoličanin poznavao vještinu izrade mreža, a da bi ih načinio, koristio je agavine niti. Alate i oružje izrađivao je od kamena i kosti. Dakle, koristio se materijalom kojim je bio okružen, koji mu je bio nadohvat ruke. Njegov život iznikao je i tekao zajedno s prirodom. Dakle, živio je od lova, ribolova, poljodjelstva i stočarstva. Cijenio je ljepotu i poznavao glazbu, što znači da je slavio sreću i oplakivao tugu. O pokapanju umrlih i kultnim obredima govore brojni grobni humci. Pokojnih se polagao u sanduk načinjen od kamenih ploča, u zgrčenom položaju, licem okrenutom suncu. Čini se da je posebno mjesto imalo štovanje ljudske lubanje. Tada naglo sve nestaje. Stara kultura, staro stanovništvo iščezava. Što se to dogodilo da samo ostaci pod špiljskim naslagama svjedoče o jednom ulomku našeg praživota? Kakva je to kataklizma prekinula kontinuitet života našeg pretka?
Kada je ponovno planuo život na ovom prostoru, bio je to znak da je jedna civilizacija nestala, a druga nastala. Novi hvarski stanovnik, ratnik, osvajač ili samo doseljenik živi život okružen običnim primitivnim predmetima, jednostavnih oblika, bez dekoracija i ukrasa. Čini se kao da je nekakva druga rasa ponovno nastala i uči život iz početka. Je li to doba kada su se od zemlje i neba rodili titani, jednooki kiklopi, storuki divovi? Je li Hvar dio te legende o postanku svijeta? Neki misle da je Grabčeva špilja, ili možda neka druga na otoku, mjesto gdje se Odisej borio s kiklopom Polifemom iz roda divova, pa ta legenda kaže: to je bila zemlja kiklopa o kojima Odisej nije ništa znao. On se samo svojom lađom privezao namo. Blizu obale ugleda visoku špilju, zasjenjenu lovorovim grmom i pred njom ogradu od visoka kamena. Tu je stanovao kiklop, potpuno sam. Za kiklope se kaže da su bili ljudoždari koji ne sade, ne oru, jer im zemlja sama rodi, dok se za divove, također vrstu gigantskih bića, misli da su bili radišni, bavili su se ljudskim poslovima, lovom, ribolovom, stočarstvom, graditeljstvom. Legende svih naroda pune su likova sa značajkama divova. Oni su uvijek poticali ljudsku maštu koja je neumorno stvarala paralelnu sliku povijesti. Pitamo se, jesu li stas i snaga tih stvorenja bili jedini razlog da se priča održe do danas? Ili je to samo utjeha u nevolji i nada u željeni spas čovjeka? Predaja govori da se divovi uvijek javljaju nakon katastrofa i zadnje, nakon potopa, opstaju početkom povijesnog razdoblja u 6. stoljeću prije Krista, na zaštićenim i mirnim otocima, a jedan od njih je možda Hvar. Divove također spominju kada se govori o velikim građevinama, svetištima nestalih naroda ili mjestom življenja budućeg naraštaja. Pretpostavlja se da su zidine grčkog grada Tirinta izgradili divovi, a možda su i zidine staroga grada njihovo djelo. Za znanost, kiklopske zidine ne predstavljaju nikakvu tajnu prošlosti, a mi ćemo se držati legenda. Postoje pretpostavke da je bedem u doba svoga nastanka bio 10 metara visok, a poneki blokovi su bili do 2,5 metra dužine i 80 cm visine. Danas su tu samo ostaci.
Zidine su još uvijek dobro očuvane u podrumu kuće Zaninović-Gramatorović, gdje tiho svjedoče o prohujalim stoljećima. Tijekom različitih razdoblja u životu grada, uspona i padova, patnje i sreće, na kamenim blokovima također je ostao trag. Bedemi su oštećivani, uništavani, a služili su i kao građevni materijal. U mnogim zdanjima kamen je nastavio svjedočiti vrijeme, preoblikovan, izbrušen ili samo premješten. Uzidan je u toranj župne crkve Svetog Stjepana, koja je građena u mnogo kasnijem periodu. I tako, šećući tihim ulicama starog grada, osluškujemo lahor prošlih vremena, tražeći odgovore na nepoznato, želeći otkriti početak postanka. Osim zidina staroga grada, kiklopskim blokovima je građena kula Tor, čvrsta i masivna građevina južno od Jelse. S obzirom na njezin položaj, pretpostavlja se da je imala obrambenu funkciju. Uz Toru postoje i druge gradinske utvrde, što nam dokazuju brojne gomile koje su do danas postale dio krajolika. Samo upućen promatrač može raspoznati da to nije djelo prirode, već tajanstveni trag rada naših predaka. Sličnih građevina, slične građevinske tehnike, velikih kamenih blokova nalazimo i u drugim krajevima svijeta. Svagdje su obavijene velom tajne, koji uporno pokušavamo razgrnuti. Neki uz pomoć znanstvenih teorija, a neki uz pomoć vlastitih vizija čovjekova postanka. Stoga, ako su divovi živjeli posvuda, kao što tvrde antropolozi, moguće je da je i Hvar bio jedno od njihovih utočišta. Jedan od razloga može biti što je Hvar, zahvaljujući svom položaju, bio otvoren svijetu. Na prastaru plovnom putu bio je mjesto doticaja različitih kultura koje su se međusobno prožimale, utjecale jedna na drugu i na posljedku ostavile trag do danas.
Hvar je uvijek privlačio svojom ljepotom i pogodnim uvjetima za život, na što upućuju tragovi stari 6000 godina. Ta je čarolija stvorena za čovjeka. To je jedan od naših najzelenijih otoka. Zahvaljujući njegovoj blagoj klimi, proljeće tu stiže prije nego drugdje. Ljudi su se time koristili da bi se prehranili i preživjeli. I tako jedno od 3 najstarija polja na svijetu s očuvanom grčkom parcelacijom je Starigradsko polje, koje je u funkciji već 2500 godina. I prije Krista ovdje se uzgajala loza, proizvodilo se i pilo vino. Vjerojatno su Grci bili potaknuti, osim osobnim uživanjem i slavljanjem Dioniza, boga vina i plodnosti. Ljubav prema vinu, ljubav prema Bogu potvrdili su farani i kovanjem novca slikom Dioniza, božanstva neuništivog života. Svo ovo bogatstvo ne bi postojalo da nije bilo božanskog dara, vode. Hvar je bio bogat izvorima, lokvama i zahvaljujući tomu blagoslovu, ovdje se zametnuo život. Više od 6000 godina čovjek boravi u pojedinim prostorima i ostavlja svoje tragove. U početku živi u špiljama. Nakon toga uspinje se na gradine i gradi kule i utvrđene gradove. Pronalaženje skloništa, a poslije građenje nastambi određeno je potrebama i navikama ljudi koji su tu živjeli, a ujedno je odraz prirode kojom su bili okruženi. Tisućljetna sudbina stanovnika Hvara zapisana je u njihovim građevinama u kojima žive. Taj kontinuitet života na otoku može se vezati za mnogo puta izrečenu rečenicu da je svaki otok zapravo mali svijet za sebe i toliko je poseban koliko je izdvojen od vanjskih utjecaja.
Osluškujući šum valova i vjetra u krošnjama drveća, nastojimo otkriti tajnu početka. Pretpostavimo li da i divovi pripadaju u ljudsku vrstu i da su njih bogovi stvorili kao prve od prvih prije potopa, onda postojanje neke druge civilizacije prije ove naše postaje moguće. U jednom opisu Hvara iz 18. stoljeća spominje se da Hvarani vjeruju kako njihovi preci potječu iz mitske Arkadije i da su stariji od mjesečeva koluta i svih zvijezda.